Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Zagrebačke vijesti. Kod Jankomirskog mosta u podne je pronađeno tijelo 23-godišnjeg Karla Kurtanjeka, zagrebačkog studenta, za kojim se traga još od 10. travnja. Prema prvim informacijama iz policije, na tijelu nisu pronađene ozljede koje bi upućivale na nasilnu smrt, no detalji će se znati nakon istrage. Tradicionalno ususret sjednici Skupštine gradonačelnikova konferencija za medije i tradicionalno gradonačelnik inspiriran. Kredit težak 350 milijuna kuna koji je ZK ni uzeti za gradnju žičare nije problem. Da ne financiraju se tako veliki projekti iz proračuna. Imunološki ide dalje, tvrdi. Evo, baš je namjeravao vladi poslati požurnicu. A oni, simpatični razgovori njega i Vidoje Buluma, koje je snimio USKOK gdje često psuje Boga, kaže da je to samo njegov način izražavanja. Njegov stil, da budemo precizniji. Dodaje i da gospođa koja sređuje posao zapravo uopće nije iz obitelji. Iako se u telefonskom razgovoru Milana Bandića i bivšeg mu pročelnika Vidoje Buluma jasno čuje kako se prvi čovjek grada ophodi s podređenima, ali i kako se u gradu Zagrebu kadrovira, gradonačelnik sve to pripisuje svom stilu, ali neće da se ikoga zapošljava obiteljskim linijama. Za razliku od drugih u Hrvatskoj, ja ono što mislim, to i govorim. Zapošljavamo isključivo sposobne, a ne podobne. Nijedna od osoba koja je pomenuta nije član moje obitelji, nije član moje bivše ni sadašnje stranke. Jedina isprika moja je moj plastični ili sočni rječnik. Ali to je moj stil. Svaki ima svoj stil. Ja imam zato 6 mandata. Gradonačelnika Bandića često možemo vidjeti na misama. Dobar je on i s kardinalom Bozanićem, a nebrojno se puta u izjavama, osim na majku, pozivao i na Boga, a u jednom jedinom telefonskom razgovoru opsovao ga je nekoliko puta. Pitanje je stila. Kada ne mogu na sadržaj udarava na stil, zašto bi meni bilo neugodno? To je moj kolokvijalni jezik prema onima koji nisu dovoljno ažurni i aktivni. A kad smo već kod stila, stilski je Bandić prije nekoliko mjeseci oblikovao i odgovor na pitanje od kuda gradu novac za sljemensku žičaru. Rekao je tada rebalansi proračuna, no ipak će se dizati kredit, o čemu je Z1 televizija prva izvijestila još prije 2 tjedna. Žičara je projekt od pola milijarde kuna. Nerealno je očekivati da se pola milijarde kuna izdvoji iz gradskog proračuna jednokratno u jednoj godini da se to isfinancira. Spomenuti kredit vjerovatno težak 350 milijuna kuna koliko koštaju samo radovi na izgradnji, dizati će ZET koji će žičarom i upravljati. Prebacujemo to na ZET iz razloga što je ZET u sustavu PDV-a, grad Zagreb nije. Samim tim štedimo 105 milijuna kuna zato što će PDV biti odbitak, a grad Zagreb, znači gradu Zagrebu to sve ulazi u trošak. Iako su prošle gotovo 2 godine otkako su vlada i grad krenuli u spašavanje Imunološkog zavoda, do danas ta priča nije daleko dospjela. No eto, baš je ovih dana Bandić vladi kanio poslati požurnicu. Ne odustaje grad Zagreb od Imunološkog zavoda. Izdvojili smo 50 milijuna kuna bili. Prošle godine 60 milijuna kuna, ove godine to je 110 milijuna kuna. A sve što smo uspjeli je da je država dala 105 milijuna kuna za plaće ljudima koji ne rade. O novom predsjedniku Skupštine, dragi Prgometu, nije puno govorio. Sve ćemo vidjeti na sutrašnjoj sjednici. No zaočekivati je da će se dobro slagati. Ta ipak je Prgomet Plenkovićev čovjek. Andrija Mikulić više nije predsjednik Gradske skupštine, tako ni njen zastupnik. Na poziciji predsjednika, rekli smo u prethodnom prilogu, zamijenit će ga stranački kolega Drago Prgomet, koji bi kasnije trebao preuzeti i uzde gradskog HDZ-a. U skupštinske će klupe pak kipar Ivan Kujundžić, koji nam je i današnji gost u vijestima. Gospodine Kujundžić, dobrodošli, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Na početku, evo, možete nam se predstaviti zapravo nešto malo više reći o sebi. Tko je zapravo Ivan Kujundžić? Pa ja sam 86. godine došao u grad Zagreb kao mladi student tada prava u pokušaju da se bavim evo pravom kao jednom disciplinom. Ubrzo sam shvatio da je zapravo moj poziv nešto sasvim drugo, ono što je bio zapravo i životni san, to je umjetnost i kultura. I zapravo od već negdje kraja 80. godine se bavim kulturom, kad sam zapravo upisao i akademiju i od tada intenzivno djelujem u kulturi grada Zagreba.
radeći ne samo izložbe, nego multimedijalne projekte, pa čak i jedna suradnja sa umjetnicima iz inozemstva, evo posebice i na glazbenom planu neki multimedijalni projekti. Čak gostovanje najboljih mladih svjetskih pijanista, laureata Vladimira Horovica iz Kijeva, recimo, i tako. Evo. Imali ste i danas neko otvorenje, ili tako? Danas sam imao zaista jedan naporan dan. Evo, došao sam gotovo trčeći u vaš studio. Postavio sam skulpturu nadbiskupa Posilovića. On je uveo u 20. stoljeće zagrebačku nadbiskupiju, jedan od najznačajnijih možda tada nadbiskupa. Prvi je iz neplemičkog tog svijeta, pa čak i njegov grb koji je nastao je zapravo prvi koji je u toj heraldici promijenio jedan kurs i smjer tih grbova zagrebačkih nadbiskupa. I jedan je bio zapravo od pokretača prvog susreta katoličkih mislećih intelektualaca kršćanskih. Tako da jedan ovako znameniti Ivanić građanin kojemu se podigao danas, odnosno danas postavi spomenika, evo podigli smo ga zahvaljujući Župljanima, odnosno gradu i drugim prijateljima. Dobro, gradski odbor potvrdio da ćete vi u skupštinu, međutim doznajemo da je naredba da to budete upravo vi došla iz samog vrha stranke. Jer to znači da imate moćne prijatelje? Pa ne bi, ne. Mislim da je gradski odbor na čelu sa predsjednikom Mikulićom donio odluku, obzirom da sam ja i bio visoko na listi, gotovo i prvi nekako na redu. I mislim da nije bilo sigurno nikakvog posebnog tu upliva. Mi smo svi prijatelji koji, evo, vjerujem da ćemo nastaviti dalje surađivati dobro. I nadam se da ću dostojno zamijeniti gospodina Mikulića. I želim kao čovjek iz kulture i akademske zajednice uvesti jedan novi i diskurs, a i, rekao bi, podići razinu i kako kulture komunikacije, tako i razinu, rekao bi, same komunikacije u Gradskoj skupštini. A sve na dobrobit, posebice evo, ja ću se osobno malo više založiti za područje kulture, ne samo ovoga urbanog dijela, nego i onoga dijela periferije gdje zapravo pulsira također i kultura. Možda na jednoj malo amaterskijoj razini, ali je zato i bitno zakinuta financijski. Možda bi dali više rezultata. E tu negdje treba malo napraviti balans, a također ono što treba staviti malo i dati potporu o tom jednom profesionalizmu u menadžmentu jednoj menadžeriji same kulture, dakle da se više nekako kvalitetnije upravlja, da se što manje gubi sredstava na nekako, ajde, jalovo upravljanje, a više da se bude efikasno i uključivo u smislu sami čak umjetnika da se uključe. Kako ćete vi biti gradski zastupnik? Hoćete biti aktivan ili ćete biti poput neki koji su poput spavača koje niti vidimo niti čujemo? Pa mene zapravo koji poznaju znaju da sam čovjek koji nosi u sebi jedan slobodarski duh i hrabar reći zapravo ono što misli, artikulirati naravno na jedan civiliziran način, kroz raspravu, kroz diskusiju doći do nekakvih najboljih rješenja, ali svakako kritičkim pristupom prema problemu. Mislim da ima jako puno problema i da se moramo tu svi i šira zajednica uključiti kako bi se ovaj grad zapravo digao na jednu višu razinu funkcioniranja, pa sama skupština, rekao bih. Kako je po vama status HDZ-a u gradu? Neki kažu da baš nije bajan. Kako to promijeniti? Imate li neku ideju? Pa ovako, mislim da HDZ u gradu Zagrebu dobro funkcionira u odnosu na realno stanje. Moramo priznati da je gospodin gradonačelnik i njegova lista su većinski bili pobjednici, odnosno bili su pobjednici tih izbora i mi smo partneri na nacionalnoj razini i u gradu. No, naravno da se od nas očekuje nekakvo, kako bi rekao, možda veća autentičnost, prepoznavanje. Ne može ona doći preko sigurno noći. Pred nama su sad evo i evropski izbori, vidit ćemo kako će to sve skupa funkcionirati, ali mislim da gradski HDZ ima jednu svoju prepoznatljivost koju će nastojati sigurno pojačavati i oštriti u ovom narednom periodu. Stižemo do idućeg pitanja. Već smo rekli, naravno, i prije nekoliko dana da gospodin Drago Prgomet postaje predsjednik Gradske skupštine umjesto gospodina Andreja Mikulića. Što vi mislite, koje su njihove sličnosti, različitosti? Tko će biti bolji? Zašto?
Pa mislim da je i gospodin Mikulić dosta dobro vodio u gradsku skupštinu. Drago Prgomet kao profesor, kao čovjek koji dolazi iz zaista vrha akademske zajednice će nastojati iskoristiti tu svoju jednu povijesnu šansu na najkvalitetniji način i da će dati jedan poseban ton vođenju same skupštine i želim mu naprosto u to vjerovati i kao prijatelju mu želim tu jako, jako pomoći. Mislim da će mu biti sigurno dobar, rekao bih, podupiratelj, odnosno čovjek koji će ga pratiti na tom putu. Što mislite o priči da će, navodno, gospodin Drago Prgomet uskoro preuzeti i uzde gradskog HDZ-a? Pa mislim da su to samo naklapanja. Gradski HDZ će imati svoje redovne izbore ili izvanredne, ovisno o situaciji. I na tim izborima će se onda sigurno odabrati, vjerujem, po našem sad visokom standardu našeg statuta koji zapravo je uveo načelo jedan čovjek, jedan glas. Po tom principu sigurno iznjedriti možda najsnažniju osobu koja ima podršku u samoj bazi i na taj način dobiti čovjeka koji će moći sa jednim snažnim autoritetom nekako možda još snažnije okupiti HDZ, odnosno za buduće vjerujem pobjede. Gospodine Kujundžić, jeste li spremni za sutrašnju sjednicu gradske skupštine? Što očekujete? Pa moram priznati da mi je to velika odgovornost. Sigurno mala onako i uzbuđenost, ali i čast. Evo, čast je biti zastupnikom gradske skupštine, ali prije svega jedna velika odgovornost, jer gradska skupština kao predstavničko tijelo građana, ona donosi akte i druge poslove u okviru zakona i statuta grada Zagreba i velika je to odgovornost. Nadam se da će opravdati ovo povjerenje koje mi je dato. Gospodine Kujundžić, što reći, nego hvala što ste dotrčali u naš studio. Što se mene tiče, sad ste slobodni. Hvala vama. Hvala vam vašim gledateljima. Kako izgleda zagrebački proračun iz rodne perspektive, prva je u Hrvatskoj istražila Ana Marija Sikirić. Koji su ključni preduvjeti da bi se ostvario rodno osviješteni proračun i koja je njegova svrha, pogledajte u prilogu. Prvu stručnu analizu jednog gradskog proračuna u Hrvatskoj napravila je Ana Marija Sikirić s Ekonomskog fakulteta u Rijeci. Analizirala je zagrebački proračun kako bi osvijestila one koji ga donose, ali i javnost o potrebi uvažavanja različitosti žena i muškaraca. Ono što je bitno naglasiti i što se često zapravo krivo tumači, rodno osjetljivi proračun nije zaseban proračun za žene, niti žene stavlja u povlašteni položaj u odnosu na muškarce. Isto tako, to nije jedna stavka ili više stavki u proračunu i ne podrazumijeva određeni iznos sredstava koji se troši da bi se postigao cilj rodne jednakosti. Rodno osviješteni proračun doprinosi efikasnijoj javnoj potrošnji. Nekoliko je ključnih preduvjeta za njegovo ostvarenje. Rodna osviještenost, jasno raspoznavanje pojmova, nakon toga snažna politička volja, što koliko vidimo u gradu Zagrebu je imamo. Nakon toga edukacija ljudskih resursa, jer ljudski resursi su ti koji će zapravo biti temeljni kreatori ovoga procesa. To ne može raditi neko izvana, nego zapravo zaposlenici gradske uprave grada Zagreba. Nakon toga i prikupljanje podataka koji će se koristiti prilikom ocjene efekata pojedinih javnih prihoda i rashoda. Ova analiza dodana je vrijednost europskog projekta koji se provodio od 2016. do 2018. godine, a u njemu se radilo o usklađivanju obiteljskog i poslovnog života. Radi se dakle o jednoj osnovnoj procjeni analizi što svakom gradu i što svakoj županiji treba, na koji način će doprinijeti boljoj kvaliteti života i muškaraca i žena, posebice kad se radi o usklađivanju obiteljskog i poslovnog. Desetak godina Rada Borić zalaže se za bar pokušaj rodno osviještenog proračuna. Tražimo da se vide odakle dolaze nejednakosti, a nejednakosti doista dolaze ponajprije i po prvi puta ste mogli možda i ovdje čuti od neplaćenog ženskog rada i tog neusklađivanja ili obiteljskog života ili onoga što zovemo poslovnim životom. Neplaćeni rad odnosi se na sve aktivnosti koje se odvijaju izvan radnog mjesta. Istraživanje tako pokazalo kako žene provode 24 sata tjedno u brizi za djecu, dok 15 sati tjedno rade kućanske poslove. 54. izdanje Flora Arta na 300.000 četvornih metara donosi preko 200 izlagača iz cijelog svijeta. Edukacije, radionice, natjecanja, najnovije trendove i priliku da svoj dom ili vrt ukrasite na najljepši način. Od 13. do 19. svibnja Flora Art se vraća u metropolu. Predstavit će vam se preko 120.000 sadnica. Cvijeće će ponovno zavladati gradom. 54 godine je puno,
ali za to uvijek postoji inspiracija. Evo već 14 godina tu na prostoru jezera Bundek, uz sve promjene lokacija od Gornjeg grada davne 66. pa prelazak na okoliš dvorane Voćarskog doma Zrinjevac. Evo ovdje smo, ovdje možemo ostati još dugi niz godina. Zamislite kako su izgledali vrtovi iz davne prošlosti. E pa i to ćete imati priliku saznati na ovogodišnjem Flora Artu. Najbolji hrvatski i inozemni floristi iz 10 zemalja pokazati će svoje vještine. 54. put po redu, 14. put na Bundeku. Sve u 300.000, 300.000 kvadrata, 300.000 posjetitelja, preko 200 izlagača. I kada sam 2003. četvrte s Igorom i Jurom, ovdje su obojica, obilazili ono ovdje jezero na kojem smo se 70. godina kupali ovdje. Nije mogao, kaže, ni zamisliti u kakvu će lijepu priču sve skupa prerasti. Najveći hortikulturni događaj u ovom dijelu Europe. Ovdje s nama će biti i Zoološki vrt grada Zagreba. Isto će se predstaviti kao i prošle godine. Ako sjećate se, tamo su predstavili divlje životinje u gradu. Ove godine spremamo jedno iznenađenje za sve posjetitelje. Važno je naglasiti da za najmlađe natjecatelje ovdje imamo, mi to zovemo Flora grad. Za vrijeme trajanja Flora Arta od Mažuranićevog trga do Bundeka voziti će besplatna autobusna linija. U krugu Bundeka će voziti besplatni električni vlakić. Imaćemo predviđen je i mislim da je i dogovoren vlakić od parkirališta na istočnoj strani Bundeka do rotora. Dakle, od 13. do 19. svibnja nikako ne propustiti gradsku cvjetnu feštu. Čak i ako niste vrtlar ili ljubitelj cvijeća, nakon posjete Flora Artu, to ćete sigurno i postati. Uskršnji stol svi zamišljamo s nezaobilaznom šunkom, pogačom, jajima, francuskom salatom i ostalim delicijama, no nisu svi te sreće. Obiteljima slabijeg imovinskog stanja to je često samo dalek san, pa grad Zagreb njihov Uskrs pokušava uljepšati tradicionalnim darivanjem njihovih najmlađih članova. Oko 2000 djece iz obitelji slabijeg materijalnog stanja dobilo je slatke uskršnje pakete kako bi im blagdan Uskrsa protekao što veselije. 19. godinu za redom, dva puta godišnje. Evo, drago mi je da možemo prisustvovati još jednoj priredbi koju povodom Uskrsa priređujemo za djecu iz obitelji slabijeg socioekonomskog statusa. To je na neki način dar grada Zagreba djeci, ne samo poklon, jedan mali znak pažnje, nego i priredba. Njihova su malena srca ovime ispunjena radošću, toplinom i veseljem. Paketi su bili razdvojeni u tri dijela, za one do 3 godine, od 4 do 7 i od 8 do 12 godina. Radi se o 3000 paketa. Grad uvijek misli i na djecu na onkološkim odjelima i u Caritasu, Zagrebačke nadbiskupije i nekim drugim ustanovama, tako da otprilike oko 3000 paketa za ovaj Uskrs. Paketi su prilagođeni dobi djece i spolu. Uz podjelu darova djeca su mogla uživati i u glazbenim nastupima Marka Kutića, Jure Brkljače, te umijeću plesača i Zaprašića. Djeca koja su inače, odnosno obitelji čija su djeca u tretmanu ovoga ureda, znači korisnici su neki od naših oblika pomoći, da li je to pomoć obiteljskim paketima, mliječna hrana, pučka kuhinja, znači one obitelji koji su nama kao uredu poznate i u našem su tretmanu, znači mi za njih znamo, imamo svu dokumentaciju, oni su bili pozvani, u konačnici oni već znaju kako to ide. Pa sretan im Uskrs, lijepo je znati kako unatoč teškoj svakodnevici netko ipak brine. 4 je dana ostalo do proslave najvećeg kršćanskog blagdana, Uskrsa. Mi smo provjerili jesu li naši sugrađani u pripremama ili čekaju zadnji trenutak kako bi obavili kupovinu. Slijedi glas Zagrepčana. Nisam baš još krenuo s pripremama, a neću ni puno potrošiti. Što kažete na cijene? Jesu li više i više iz godine u godinu? Svaki godinu su sve više, naravno. To je tako, izgleda, mora biti. Mislim, ne mora, ali evo, stalno nam stavljaju sve više i više cijene, ali ja se nadam da će i jedan put i to stati. Jesam u pripremama, da. Koliko planirate potrošiti na blagdanski stol? Kakve su cijene? Pa, mislim da su cijene pristojne, nije uopće, mislim, nije posebno nešto, čini mi se svakodnevno. Onoliko koliko nam je mogućnost, jel? Biće to oko 800 kuna.
Što kažete na cijene? Rastu li iz godine u godinu ili se zadržaju? Rastu cijene, definitivno rastu cijene. A penzije preslabo rastu da bi to pratile. Ja mislim da su malo su veće nego inače. Možda do petka nešto bude još više. Ko zna? Možda budu ona sniženja u zadnji trenutak, u subotu? Ne znam. Što se kaže, daj Bože. Ali ne znam. Mislim, u subotu neću ići i meni je dosta što sam sad kupila. Danas još drugi put. Znači, spremate se već? Da, jasno, nije, spremam se. A kakve su cijene, jeste li zadovoljni? Standardno, mislim. Ne, možda malo nešto više za neke proizvode, ali uglavnom standardno. Ali ovi se obavljate na vrijeme da ne biste morali u zadnji trenutak? Pa ja teško nosim, teško hodam, pa onda moram svaki dan ponešto. Što ste sve kupili, što će biti na vašem blagdanskom stolu? Uobičajeno. Šunka, luk, hren, janjetina. Kakve su cijene, jeste li zadovoljni? Pa to je u kombinaciji sa mojim sinom, pa nekako se lakše prolazi. Ja sam u gostima, tako da nemam nikakve. Vi ste se riješili briga. Jeste, tačno upravo to. Ja jesam, ali putujem, tako da me neće biti za Uskrs. Ma jesam, dva dana. Subota, petak i subota će biti to. Do sad nismo. Znači niste još bili po trgovinama, vidjeli cijene? Ne, nisu, znam ja cijene ovako zato što sam penzić. Pa kupijem onda gdje mi je, obiđem 5 dućana, 5 sistema veliki i zaradim neku lovu. Što se očekuje na vašem stolu uskršnjem? Janjetina. I šunka i juha domaća i tako. Ja. Odlazak u crkvu. Dominik Ettlinger osvojio je brončanu medalju na europskom prvenstvu u hrvanju koje se održalo u Rumunjskoj. Po dolasku u Zagreb, Hrvat je otkrio da je u Bukureštu imao poseban motiv, te da je dok se borio za odličje stalno razmišljao o nedavno preminulom ocu. Zato je ovu broncu i posvetio njemu. Bilo je riječi o odustajanju od ovoga svega, od ovog sporta, ali to je uvijek nekako bilo, dajmo reći, vruće glave. Dakle, kad mi se desio nekakav poraz, neuspjeh, kad nisam ostvario neki san, onda je ta moja vruća glava rekla onako u ljutnjima, neću više, nema smisla. Srećom, glava se ohladila i Dominik Ettlinger shvatio je da itekako ima smisla nastaviti s hrvanjem. Dodatan motiv u borbi za broncu na europskom prvenstvu u Bukureštu pronašao je u tragediji jer nedavno je ostao bez velike potpore u životu oca. Koji je bio uz mamu najveća podrška cijelu moju karijeru i to me stvarno dodatno osnažilo za ovaj rezultat. A rezultat je bronca na Eurosmotri koji je osvojio protiv Armenca Hranta Kalačana. Posebno je sretan radi nje Nikola Starčević, trener Hrvatske reprezentacije. Jako sam sretan da se baš njemu dogodilo, jer on to je njegov život, znači on doslovce da nema nijednu kunu od toga, on bi još plaćao da može ići na hrvatska natjecanja, jer on to stvarno voli. Dominik Ettlinger je Hrvat koji ima najveći kontinuitet osvajanja medalja od mlađih uzrasta do seniorskog uzrasta, dakle osvajao je medalje u kadetskoj konkurenciji, govorim medalje kada govorim evropske i svjetske medalje, od kadetske i juniorske konkurencije do prve njegove seniorske medalje u Baku na evropskim igrama. Pa do bronce iz Bukurešta. Dominik Ettlinger sada se okreće posljednjim kolima Hrvatske lige, a onda... Krajnji cilj je 9. mjesec svjetsko prvenstvo u Kazahstanu gdje se ujedno lovi i prva norma za olimpijske igre. Tako da, eto, nadam se tamo da ćete me opet ovako posnimiti. Kuglaju iz hobija, prvaci su Europe. Kuglački klub Zaprešić ove sezone napravio nezamisliv, objediniši titule u svjetskom kupu i Ligi prvaka, oba puta na svom terenu. Europskim prvacima čestitao je i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. U Zaprešićkoj kuglani odnedavno stanuju novi europski prvaci. Odigrali su savršenu prvoligašku sezonu bez ijednog poraza. Mi smo jedan takav rekord napravili prije 4 godine kada je bilo 12 klubova u ligi. Mi smo isto osvojili prvenstvo države bez poraza, a sad je 10 klubova i sada smo isto to napravili, što je inače teško odraditi jedno cijelo prvenstvo, a da ne izgubite ni jednu utakmicu, niti jedan bod.
Konkurencija je bila jaka, ali za rekordere u rušenju čunjeva to nije stvorilo velike muke. Završnica najboljih europskih klubova, znači konkurencija je bila najbolja moguća. I doći do vrha u takvoj konkurenciji nam je velika čast i zadovoljstvo. Zadovoljstvo je pokazao i župan Zagrebačke županije, osim što je čestitao na uspjehu, zahvalio se i na promociji Lijepe naše. Jasno da je to ponos onda i grada Zaprešića, ali i Zagrebačke županije također, ali i Republike Hrvatske u cjelini, jer na taj način su promotori evo, naše županije i države. Kažu, bili smo lovci do sada za onima koji su najbolji, sad smo mi najbolji pa smo postali lovina, ali probat ćemo ostati na vrhu. Pošto su oni u 7 godina osvojili sve što se osvojiti da, probat će stvoriti nove mlađe generacije, nove rekordere u obaranju čunjeva. Tradicionalno uoči blagdana Uskrsa naš je grad uljepšan prigodnim ukrasima. Tako su kod katedrale postavljene već svima poznate, a turistima drage velike uskršnje pisanice. Ako i slučajno još niste vidjeli, sada je prilika. Uživajte! Prelazimo na vrijeme. Do kraja dana pretežno sunčano i ugodno toplo. Vjetar slab sjeveroistočni, a najviša temperatura zraka oko 18 Celzijevih stupnjeva, tijekom večeri i noći hladnije. Pogledamo sada i vremensku prognozu za sutra. U Zagrebu će prevladavati djelomično sunčano vrijeme uz povremeno više oblaka, ali uglavnom suho. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 8, a najviša dnevna između 16 i 18 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza dobra. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u ovim vijestima. Večernje vijesti na rasporedu su u 21.10, dok emisija Zoom Zagreb počinje u 21.30. Ostanite uz Z1. Doviđenja.